Započinjemo u sauni, idealno mjesto za detoks, povećavanje cirkulacije, opuštanje mišića. Samo 10 do 15 minuta u toplini može poboljšati regeneraciju tijela, ubrzati metabolizam i smanjiti napetost. Toplina saune smiruje živčani sustav, smanjuje stres i napetost. To je trenutak kada možeš resetirati mozak, fokusirati se na disanje, osloboditi mentalni pritisak, savršen način za mentalni detoks nakon napornog dana ili treninga. A sada hladan tuš i led. Hladnoća instantno aktivira cirkulaciju, povećava energiju, pomaže kod oporavka mišića. Mentalno ovo je trenutak kada tijelo i bivaju potpuno budni, a imunološki sustav dobija mali prirodni boost. Kombinacija saune i leda pomaže u smanjenju upala, ubrzava regeneraciju mišića i poboljšava kvalitetu sna. Osim fizičkih benefita, ovo je mentalni reset, osjećaj fokusa i jasnoće uma je nevjerojatan. Naizmjenično grijanje i hlađenje stvara šok za tijelo, ali nagrađujete višom energijom, boljom cirkulacijom i mentalnom oštrinom. Svaki minut ovog investicija u tvoje zdravlje i performanse. Ovo nije samo rutina, ovo je ritual. Sauna, led, hladan tuš, kombinacija koja podiže tijelo i na potpuno novu razinu. Pokušaj osjetiti razliku i napuni se energijom za cijeli dan.